Bitno je da ove su najgore ruglo, ove ljetorasti, koje nisu ni prošle godine oštetene. Ako me još pitaju koliko imam godina, a peljem se ko vjeverica bez lotri, onda će biti krudobožni. Ja sam džematlija Sead Jasarević, dugogodišnji džematlija, član obavljam redovno članstvo, plaćam. Kad mogu nešto stići u ratu radim, a kad nešto i zatrebam od zajednice, isto mi za uzvrat pruže. Prvo kad dođu mnogi koji dolaze, koji su sve više u obilasku i cijelog svijeta i Evrope, kao što imamo česte posjete, pa više put sam se dao zadesiti tu kako se dive, kako su jabuke dobre. Isto tako gledamo da uredimo malo okoliš, kuću u okućnicu i tako malo da poradimo poslove koji će nam za vrijeme Ramazana biti malo opterećenje, da ne moramo se time baviti za vrijeme Ramazana, da moramo biti aktivniji na dnevnim namazima, noćnim namazima, na tim ibadetima i na kakvim skupovima, odabranim večerama, imamo i care organizirane i tako to. I imamo dosta posjete izvana i gledamo da budemo pri ruci, sad moramo da pomognemo, da se osjećaju koji dođu gostima kako spada i kako bi trebalo biti. Živim u Petruševcu, tu nedaleko 7-8 km, u vlastnoj kući sa susjedima, isto su susjedi, bez obzira na vjeroispovijest upoznati jako dobro sa našim Ramazanom, postom, Kurban Bajramom i Bajramom, i nikad nisam u situaciji, uvijek znaju kad je Bajram, nikad nisam u situaciji bio da sam razmišljao da neku kuću preskočim kad sam klao redovno korim kod kući kurbanu. Uvijek od kuće do kuće podijelim svakome kurbanu, bez obzira na to. Jer kažu, nije susjed pravi susjed, ako dozvoli da mu susjed nema za večeru i nije večera, leglo je spavati gladan. Još više se treba oko toga pozabaviti, treba veću ljubav prema susjedima i prijateljima i sugrađanima. Još intenzivniju ljubav pokrenuti. Assalamu alaikum, zovem se Kanči Said, rođen sam iz Sanskog mosta, selo Vrusovo, živim u gradu Zagrebu i čast mi je da sam dočekao zdravlju, veselju, da mogu urezivati ove voćke oko naše džamije, jer ovo je druga naša kuća i ovo je naš ugled. I sretan sam svake godine se nastavim da dođem ovdje i radujem se Ramazanu, pa Boga i šuna zdravlju se. Za mene Ramazan znači nešto najvrijednije, to vjerni posebno osjećaj. To je zadovoljstvo prvo što nam je Allah Đelešanu dao zdravlje i veselje da možemo dočekati mjesec Ramazan i u zdravlju ako Bog da išalna i iz posti i da nam Allah Đelešanu to ukabulja. A tako isto. Želim da dragi Allah Đelešanu svim iskrenim postačama da zdravlje i veselje da ispričam mjesec Ramazan. Imam ženu doma i onda mi se svi lijepo tu pripremamo i radujemo se, to nam je velika radost za mjesec Ramazan. Pa nije ništa posebno, samo što eto malo umanjim rad, a da se stigne svaki namaz i učenje Kurana. Nastavim da proučim sav Kuran za vrijeme Ramazana.
To mi je prioritet i post, da rad koliko stikne. Da i s tim sam zadovoljno Allah, Đelešanu ste me dali zdravlje, veselje, da mogu jedno i drugo, to neizmjena rad. Najviše imamo jabuka. Nisam ih baš brojio, ali približno oko 195 možda, a onda imamo šljiva, onda imamo, evo kao što vidite, imamo i trešanja, imamo i višnje, tako da za cijeli asortiman, naročito za nas djecu koji idu u školu i koji dođu ovdje, koji dođu lijepo im je tu u hladu biti i ovo na naši uvjet, tako da možda ne potegnuti od nas. Ja sam Lejra Hadžismajlović, živim u Zagrebu, u islamskoj zajednici, odnosno u islamskoj gimnaziji radim kao profesorca matematike. Majka sam 4 djece, trenutno na roditeljskom dopustu. Ramazan je čast i zadovoljstvo dočekati uz Božju pomoć. Radujemo se Ramazanu i molimo dragog Boga da ga dočekamo u zdravlju, sreći i prije svega današnje vrijeme u miru. Izuzetna je čast biti dio tima koji uređuje ovu Božju kuću i okolicu Islamskog centra i s najvećim veseljem sudjelujem u ovom činu, što je u biti jedan od, hajmo reći, ibadeta, odnosno iskazivanja ljubavi prema Božjoj kući i islamskoj samoj zajednici, džamiji i tako. Živim u Zagrebu, u Blatu trenutno, blizu Arene, znači kući se isto tako, možemo reći, ova trenutna situacija sad u džamiji preslikava i kući. Ovaj vikend je znači akcija u džamiji, sljedeći vikend, znači pred sami Ramazan, je akcija svima kod kuće, čišćenje vrtova, uređenje stanova, sobica dječjih, priprema takvih ukrasa za nadolazeći Ramazan. Dječica u tome pogotovo uživaju. Priprema onda menija za iftare. Unaprijed se pokušavamo pripremiti što ćemo kuhati i tako dalje, da se toga ni previše ne nakupuje, a da imamo dovoljno za svakodnevne potrebe tijekom sehura i iftara. Pa evo, za prvi iftar još nismo baš isplanirali, to ćemo morati pitati dječicu, pa vrlo vjerovatno i najčešće će to za iftare biti neke jušne stvari, znači na kašiku prvo, pa onda nešto, ajmo reći, po želji djece sigurno za prvi iftar. Dječica su mi uzrasta od 10-8 godina, sad će upravo napuniti pred sami Ramazan, tako da dječaci su u pitanju najstariji, oni će isto tako ovaj Ramazan postati kao prošli Ramazan i zaista se tome jako raduju. Sa svojim sugrađanima imamo jako lijepa iskustva, pogotovo sa susjedima koji žive u neposrednoj našoj blizini. Imamo veliko povjerenje jedni u drugi. Svi svjedočimo velikom broju djece u susjedstvu, pa u tim povodom isto si uskačemo ako treba nekome nešto pričuvati dijete i tako dalje. Za praznike uvijek jedni druge lijepo počastimo, vodimo računa jedni o drugima i tako dalje. Suživot sa nemuslimanima u Zagrebu, ja iz svoje perspektive mogu reći da je odličan. Završila sam fakultet na PMF-u, matematički odsjek. Tamo sam najviše bila, znači, u situaciji bivati sa nemuslimanima i mogu zaista prenijeti odlične utiske, odličnu suradnju, odličnu kolegijalnost među kolegama, tako da evo, isto tako u Islamskoj gimnaziji, pa mogu čak možda reći da je možda čak i većina nemuslimana zaposlena u Islamskoj gimnaziji i zaista se međusobno jako lijepo poštujemo, surađujemo, razmjenjujemo ideje, savjete, skupa putujemo i tako dalje. Zaista uživamo. Ja sam Din Salihović i dolazim iz Zagreba. Idem u 4. razred i danas čistim džamiju. Došla sam s mamom i sestrom i sa sestrinom prijateljicom
i sviđa mi se. Veselim se jako Ramazanu i najljepše mi je kad pustimo i kad dobivam mame paketiće za prošle. Prošle godine sam uspio 7 dana za redom postiti, kad sam bio kod djeda. Zovem se Anes i dolazim iz Soprata Novi Zagreb. Idem u osnovnu školu Eva Andrića, u 4. sam razred i došli sam ovdje da očistim jamiju za Ramazan. Ove smo godine prvi put tu i došli sam s mamom. Pa veselim se Bajramu da ću se družiti s prijateljima i ići kod bake u Bosnu. I prošli Bajram smo išli isto kod bake, družili smo se tamo, sam se družili sa rođacima i prijateljima. A ovaj Bajram planiramo ići kod bake, gdje se opet tamo podružim s rođacima. Ove godine ću probati spustiti cijeli Ramazan, a iduće godine sam spustio 15 dana, 20 dana mislim. Veselo i pomalo morno. Moje ime je Nermin Botonjić, predsjednik sam izvršnog odbora Medrese Islamske zajednice Zagreb. Danas ovdje imamo jednu lijepu akciju koja je u svrhu priprema za nadolazeći barek mjesec Ramazan. I budući da evo naše džematlije su zaista uvijek se rado odazivale na sve akcije koje su u interesu naše zajednice i koje potpomažu rad naše zajednice. Ove godine su tu još uz Medrese Islamske zajednice Zagreb, Vijeće žena, naravno i omladinski klub muslimana, te Islamska gimnazija doktora Ahmeda Smajlovića, tako da je to zaista jedna ovako šira skupina ljudi i mladih, naravno, koji su se evo aktivirali, odlučili uključiti u ovu akciju, na čemu smo zaista svima jako zadovoljni. Moje ime je Mersad Deštić, ja sam zamjenik glavnog imama Medrese Islamske zajednice Zagreb. Danas svjedočimo čišćenju džamije, njene unutrašnjosti kao i njene aulije, odnosno dvorišta ili njene okolice. Čišćenje džamije je tradicionalno, kako u ovome ovdje džematu zagrebačkom od 1987. godine kada je Zagrebačka džamija otvorena, pred svaki mjesec Ramazana, jer u tradiciji nas muslimana sa ovih tu prostora jeste uvijek da mi mjesec Ramazan nama dragi gost dočekamo u čistim kućama, isto tako i u čistim džamijama. Pa tako naše majke, mi muškarci, omladina, svi mi zajedno, djeca naša, sudjelujemo u čišćenju naših kuća, isto tako i čišćenju naših džamija. Ova ovdje Zagrebačka džamija se čisti i pred Ramazan i isto tako se čisti i pred kuransko natjecanje, međunarodno kuransko natjecanje učenja Kurana, koje već 30 godina se ovdje održalo i kako je ono u jesenskim danima kada drveća počne opadati lišće, nakupi se tijekom ljeta dosta smeća, onda je nama u cilju da naša džamija bude što ljepša i okolica, odnosno njen harem ili dvorište avlija, da bude što ljepša za goste koji dolaze prilikom tog natjecanja. Hvala dragom Allahu, članovi Zagrebačkog džemata su svjesni nagrade kod Boga za ono što oni čine za svoju džamiju i dolaze draga srca i pred kuransko natjecanje, isto tako kao što vidite pred Ramazan da uljepšaju to u ime Boga, bez ikakve nagrade, jer su svjesni i imaju svoje zadovoljstvo duboko u sebi koje im niko ne može platiti. Uglavnom ove posljednje dvije akcije našeg čišćenja i za kuransko natjecanje, ovo pred Ramazansko, sudjeluje do 100-tinjak naših džematlija, 100 članica vijeća žena koje uglavnom čiste unutrašnje džamije, 100 muškog dijela džemata, 100 omladine, naše djece i pored tog čišćenja i rezanja voćki, kupljenje smeća, čišćenje kolnika, brisanja prašine, čišćenje tepiha unutrašnjosti džamije, kamenitog poda i tako dalje, lustera i svega onoga što je interijer džamije.
tog, dakle, čišćenja okupljanja jeste i ovo druženje, gdje se ljudi međusobno upoznaju. To je i cilj ovoga i čišćenje je i okupljanje jeste upravo to druženje i međusobno upoznavanje. Jer naše džematlije, kako je zagrebački džemat jako velik džemat, ima dosta ljudi koji se upravo na ovakvim okupljanjima upoznaju i onda to svoje upoznavanje dalje produbljuju kroz druženja i sad ramazanska, odnosno iftarska, a i poslije Ramazana kućnim obilascima jedni drugima i tako dalje. Tako da je svakako pohval, bilo bi lijepo da se priključi još što više džematlija. Džematlije se naravno kada su ovakvi dani, jedni se priključe ujutru, jedni pred podne namaz, jedni poslije podne namaza, uglavnom usklade neke svoje druge obveze sa ovim tu druženjem i pridruže nam se. Tako da nisu sve u isto vrijeme, ali tokom dana dođu i svakako da su dobro došli. Esselamu alaikum, drage Bošnjakinje i dragi Bošnjaci. Ja se zovem Emina Kljajić, dolazim iz Petruševca, iz Zagrebačkog islamskog centra se javljam. Došli smo čistiti džamiju, imamo jednu akciju veliku. Uglavnom imamo često akcije za čišćenje džamije. Nas puno žena se skupi, počev od vijeća žena pa sve do recimo naše djece, naše omladine, svi skupa uredimo to. Srca su nam puna, naravno, kad to sve riješimo i tako. S obzirom da nadolazići Ramazan je tu pred vratima, zato smo se danas iskupili. Za mene osobno Ramazan puno znači. To je mjesec posta, naravno, što redovno, hvala dragom Bogu, počastio me da mogu postiti sve jedan dan, obavljam svoje namaze, čistimo i duh i tijelo, činimo dobra djela, čim više potrudimo se da smo bolji nego ikad, da što čišći iziđemo iz Ramazana. I jednostavno dočekujemo, kuhamo iftare svoje, dižemo se na sehure, dolazimo u džamiju na teravije, šta bi rekla, prelijepo. Svojim narodom se družim i stvarno nešto posebno. Veselim se svakom Ramazanu i to je to. Što ćete imati za prvi iftar? Što pripremate od jela? Koji su vaši specijaliteti u vrijeme Ramazana? Obavezno su juhice, recimo, počev od tarhane, pa čorbice razne, pa šta ja znam, onda glavna jela, pite, mesa, svega bude, voća, limunade su obavezne, sokovi, datule i recimo serviranje iftara. Ja stavim u tanjur svakom po datulu i lijepo limunada je na stolu, krenemo da se omrsimo, jel? I onda krećemo sa jelom, proučimo, zahvalimo se Allahu na davanjima i krećemo iftariti se. Poslije, kad se iftarimo, klanjamo akšam, lijepo popijemo kaficu svoju i pripremamo se brzo na teraviju, jer uglavnom je to uvijek u blizini. Mogu vam reći da mi uopće nije teško to uskladiti sa današnjicom, sa okolinom, sa poslom svojim, ili ja sam trenutno umirovljenik, ali i kad sam radila, ja sam sve jedan dan postila, ja sam svoje namaze naklanjavala kad dođem s posla i meni to uopće nije bio problem. To mi je nešto što mi dušu potpuni i to sam ja, jel? Nije mi bilo sram nikad priznati da sam Bošnjakinja, da sam islamske vjeroispovijesti i nije mi nikad to bio problem. Nisam se ni sramila ni ničeg bojala. Ja se samo dragog Allaha bojim. Prema tome tu nema dileme. Svi smo ljudi, svi smo od krvi i mesa i tako treba da jedni druge pazimo i cijenimo. Pa recimo, obično radimo iftare i skupljamo se recimo u kućama. Ja imam trenutno kumu koja je sama
koja je stara žena. Nju obično pozovem jako često na iftar, jer mislim da je meni lakše to pripremiti, svakako ga pripremam, jel? A ona kako je stara, evo, tu uskačem starome, koga god, dok su bili još stariji ljudi je bilo u naselju kojima sam ja znala napravim tekciju hitne pa odnesem ako ne mogu doći do mene i tako nešto. Onda evo, družimo se, to je to. Da. Kad ispustimo Ramazan, onda dolazi Bajram. Dižem se obično u 3:30 ujutro, tako rano, da stavim peći meso, da pripremim svojima, uveče u stvari pripremim im recimo odijela, sve da idu klanjati Bajram. Onda ja odmah u kuhinji završavam, stavljam meso, peć, pristavljam juhu i sve pripremam drugo što mjestim za pite i tako da bude sve gotovo dok se oni vrate iz džamije. Kad oni dolaze iz džamije, obavezno dolaze s ružama, jer mi čekamo na ulazu, recimo ja i kćeri su do sad bile, mi čekamo na ulazu, preuzmemo te ruže, čestitamo si praznik i ulazimo unutra. Na malom stoliću uvijek u boravku je iskupito za kafu, kolači su baklave obavezno i hurmašice i sve na gornjem stolu, a na velikom stolu dole u glavdolgaoni, recimo u donjem dijelu boravka je iskupito sve od juhe do glavnog jela, do ne znam čeg kompota i svega. I znači samo kad prvo idemo, neko će jesti, neko će kafu, gdje preglasamo, ako je prvo kafa u pitanju, idemo za mali stol, ako smo već za jelo svi, onda idemo za veliki. Obavimo jedno, sjedamo za drugi stol i tako lijepo uživamo, veselimo se, poklone dajemo jedni drugima šta je ko pripremio. Djeci obično dajemo novce i tako da evo, osjete da je to stvarno neki poseban dan. Da ne prolazi vezu, samo tako. Da ja nisam